Dođi, Gospodine, u ovu zemlju Hrvata, skini sve lažne maske s lica zemlje moje Hrvatske, neka zablista slobodom i ljepotom života u izobilju. Gospe, ženo suncem ovjenčana, kraljice s križem cijele nam nacije, majko, audiant reges, regnum regno, non prescribit leges. I dok je vjere i srca, bit će i Kroacije. Gospe, satri zmiju paklenoga zmaja, povedi nas putem do nebeskog raja. Maranata, dođi brzo, Gospodine Isuse, i blagoslovi ovaj narod i domovinu Hrvatsku, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. I ostani zauvijek.